Dizajnerica Dijana Viljevac majka je dvoje djece, no početak majčinstva bio je pun neizvjesnosti. Njezin sin Mark na svijet je stigao prije nego što je očekivala, u 35. tjednu trudnoće. Neobično mi je bilo nakon poroda što kada sam bila u rađaoni, uzeli su Marka i jednostavno kada sam došla u sobu mi ga nisu dali. Ja sam primijetila da drugim majkama donose djecu i da meni nitko ne donosi dijete, pa je tako prošlo neko vrijeme, ali sam mislila u redu, Mark se rodio, nije disao, nije plakao, vjerojatno ga pregledavaju, nisam ništa znala. Trebalo joj je, kaže, neko vrijeme da shvati što se zapravo događa. Mark je kao beba palčić bio na neonatologiji. Bilo je to i vrijeme pandemije covida. Tako su prošli dani prije nego što je napokon mogla dotaknuti svoje dijete. Bila sam tada u šoku, ali mislila sam, uvjeravali su mi sve u redu, on je gore, možete ga vidjeti, morate samo početi izdajati, onda ćete ga moći vidjeti kada ćete mu nositi mlijeko. I to sam ja shvatila. Aha, dobro, ja ću ga moći vidjeti i to je to. Međutim, nisam ga mogla vidjeti, ja sam ga primila prvi put nakon 13 dana, jer mi smo ga gledali svaki dan, pustili su me doma, bez djeteta. Gledali smo ga svaki dan preko stakla, ja sam svaki dan nosila, izdajala sam se i nosila sam mu mlijeko. Iako joj je druga trudnoća bila uredna kao i prva, njezina kći Ema također je rođena prijevremeno. Moji ginekolozi su pristupali u drugoj trudnoći veoma oprezno zbog prve trudnoće. Međutim, kako ona je bila uredna, oni su mene uvjeravali, jedan dan kad sam rodila, sam bila na pregledu, rekli su mi ne, ti ćeš, ja ne zdržati do kraja. Bila sam toliko sretna, onda kad sam došla doma, kad je puknuo taj vodenjak, nisam mogla vjerovati, pa rekli su mi da će biti sve u redu. Kao da sam se pripremala, ako se to opet desi, ja ću biti spremna. Međutim, kad se to desilo, ja opet nisam bila spremna. Imala sam osjećaj kao da mi tijelo izdalo, nisam mogla vjerovati. Opet mi se to desilo. Kako je to moguće? Odgovor i dalje ne znam, no iskustvo s Emom bilo je malo lakše. S njom je bilo sve u redu, Mark imala još i Apgar, puno, ali ona je imala uredan, tako da ona isto bila na neonatologiji, ali sam je mogla vidjeti. Mogla sam svaki dan doći kod nje, mogla sam je dotaknuti, mogla sam je pričati, naravno na određeni rok, ali su me isto tako pustili doma bez djeteta. Tek sada, kaže, vidi koliko joj je tada bilo teško. Ni nakon što su njezina djeca došla kući, nije bilo jednostavno. Dani su im bili ispunjeni obvezama. Bila sam 4 godine na porodiljnom, s Markom sam bila 3 godine, sa Emom sam bila kontinuirano, baš je tako ispalo kako sam izašla sa porodiljnog s Markom, došla Evica i to je bilo iz razloga što su išli kod fizioterapeuta, kod logopeda, kod neuropedijatra, kod psihologa i sve ono što uključuje, recimo to se zove dnevna bolnica i tamo su oni pod nadzorom sve do škole svi palčići. Mi smo imali svakodnevne vježbice, doma kroz dan, imali smo svaki drugi dan u bolnici. Mark i Ema najbolji su dokaz koliku snagu imaju oni najmanji, a Dijana kaže da je upravo uz majčinstvo postala snažnija, osjećajnija i bolja osoba.